zatresimo mrežu. Vrhunski sportski sadržaj od sada na ultimativnoj sportskoj adresi www.sportskenovosti.hr. You broke my heart, 'cause I couldn't dance. You didn't even want me around. But now I'm back to let you know that I can really shake 'em down. Šeške, brzi igraš, jel? Opasan, lijeva noga. Na kraj kraja ne bi u klubu. U Šakciju ne bi igrao, sad igrao dviju jako bitnu utakmicu, to su Bazel i Barcelona, odigrao je dobro. Tako da igrač ovaj, koji je iskusan i koji je prijeći igrao u Šakciju Ligu prvaka, koji je bio u Rusiji. Jedan zahvalan igrač, ima potpuno povjerenje od trenera. Vrlo ne mislim da su disciplinirana. Ne tako tehnička momčad kao mi, ali su disciplinirana momčad koja zna stati na terenu, koja je puno dobila za dolazak novog trenera. Neugodna momčad koja igra kući sa naravno pred punim stadionom, puni su samopouzdanja, 6 bodova i uvjereni su da mogu da pobijedi Hrvatsku. Pa dobro, u svakom slučaju bolje bod nego izgubiti, ali zna se da ćemo igrati na pobjedu i da nas pobjeda opet vraća na poziciju gdje možemo otići ili direktno ili kao najbolji drugi na svjetsko prvenstvo. Bez obzira što je početak kvalifikacija, mislim da smo u dobroj situaciji, da smo sigurno malo poljeni nakon negativnog rezultata od Engleske, ali svjesni smo svoje kvalitete i mislim da možemo napraviti dobar rezultat. Pa ne znam stvarno još, nisam pričao sa izbornikom oko moje pozicije, ali šta god budem igrao, pokušat ću dati sve od sebe da šta bolje odigrati. Pa je sigurno da je jako bitna utakmica. Svaka utakmica nosi svoj pritisak. Ova možda i malo veći, pošto smo izgubili od Engleza i sad je stvarno jako bitna utakmica za nas. Vjerujem da možemo opet pokazati naše pravo lice, jer smo pokazali puno puta da volimo igrati velike utakmice i da ih u pravilu dobro igramo, a ta je sad u Ukrajini sigurno jedna od većih i od bitnijih. Ne gasi. Priča dosta, ali nije pričao meni. Ja ga nisam pitao previše o Ukrajincima.